Pozdrav svima, nadam se da ste dobro. Danas upravo završila 12. partija meča na svjetskom šampionatu. Moram priznati da je po meni ovo najnevjerovatnija partija do sada. Bilo je mnogo preokreta, vidjet ćete šta se na kraju desilo i lepa vest je što smo ponovo dobili egal meč. I u partiji je bio beli ding, dok je nepomnijačni bio crni. Partija je počela sa d4, skakač f6, skakač f3, d5. U njihovim dosadašnjim mečevima ding je igrao razne prve poteže, uključujući c4, d4, skakač f3, pokušavajući da promeni sisteme. U ovoj poziciji u jednom od prethodnih partija kada je pobedio, ding igrao lovac f4, što je prešao u londonski sistem, igra daminog pešaka, ali u ovoj partiji on igra e3, što je bliže Koleovom sistemu sa idejom čvrstog centra, jako čvrste pozicije generalno. Ne poigra c5. I ding vuče skakač d2. Ovdje je vredno napomenuti da ukoliko bi beli uzeo dc5, crni može da igra e6 i vrlo lako da postigne dobru i zadovoljavajuću poziciju nakon lovac c5. U partiji također može beli odigrati c4, pokušavajući da izazove centar, lovac c2 sa vrlo brzom brokadom, ali ding se umjesto toga odlučuje na skakač d2, povezujući skakače sa d2 i na f3, i nakon toga crni igra cd4, imamo ed4 i nakon toga dama c7. Nepomnijačni se odlučuje za jedan neobičan potez, razvijanje dame vrlo brzo u partiji, što generalno nije tipično za ovakve pozicije, ali on pokušava da napravi poziciju verovatno malo zbunjujućom za dinga, jer sada ovim potezom crni čeka da vidi gdje će razviti svog skakača i lovca sa c8, a moguće lovca sa f8. Ding igra c3, normalan potez. I sada, ono što je ovdje običajno, potez lovac f5, zauzimajući ovu dijagonalu, ne dozvoljavajući neko lovac d3, ali ne poigra potez lovac d7. Vrlo čudan potez, iz razloga što ovaj potez dozvoljava čistu prednost za belog potezom skakač e5, i nakon recimo e6 beli može da igra vrlo brzo f4, lovac d6 i nakon toga lovac d3 sa tendencijom da odigra rokadu, dama f3 i u nekom momentu f5, gdje bi napad belog izgledao vrlo lepo i crni bi imao problema oko toga šta bi ovdje mogao da odigra i kakav bi mu plan bio u budućnosti. Umjesto toga ding se ipak odlučuje na malo slabiji potez i neprecizniji lovac d3. I partija se vraća u suštinsku jednakost. Skakač c6 i sada rokada, lovac g4. Ponovo iznenađenje od poteza jer nepomnijačni igra sa svojim lovcem dva puta u otvaranju, što je generalno neobično, pokušavajući da zbuni crnog, belog, i sada ding igra top e1. Ono što je ovdje bitno jeste da bel ima mogućnost vrlo ranog pokušaja da prodire na daminoj strani, nakon b4 recimo e6, beli može sa potezom b5, terajući skakača sa c6 da odigra vrlo brzo lovac b2, top c1 i potencijalno da odigra c4 sa svojim pešakom, prosto pravljajući izgledne šanse po daminom krilu. Umjesto toga ding se odlučuje za prirodan potez top e1, stavljajući svog topa na otvorenu liniju i pokušavajući da stvori aktivnost na kraljevoj strani. Ali još jedan bitan moment ovdje jeste da skakač f1 je pripremni potez. I sada crni igra e6, skakač f1, lovac d6 i sada lovac g5. Razvijajući svoju posljednju figuru, beli preti lovac f6, pokušavajući da udvoji pešake na f6. Ono što je ovdje bitno jeste da na prvi pogled udvajanje pešaka izgleda loše za crnog, međutim nije, jer bi u tom slučaju i crni imao benefit, a to je otvorena g linija. Nakon ove situacije ne poigra rokadu, i ovaj potez je mene malo iznenadio jer se čini kao da beli može vrlo lako nakon onoga što odigra onu partiju lovac f6, gf6, da napravi matnu mrežu oko crnog kralja jer je otvoren kralj. Međutim, ovdje je zapravo poenta što crni ima vrlo brzo f5, zatvarajući tog lovca, i nakon skakač g3, nepomnjačni zapravo igra f5 zatvarajući tog lovca i beli ovdje nema apsolutno nikakve šanse da napravi neku brzu kontraigru ili napad nakon poteza f5, ali pozicija je relativno normalna, oba igrača su razvila svoje figure, nema direktnih slabosti i do ovog momenta partija je mirna. Sledilo je h3, lovac f3, dama f3 i sada skakač e7. Nepomnjačni se odlučuje na ideju sa verovatno skakač g6 i nekad u budućnosti skakač h4, pokušavajući da što više aktivira svoju poziciju, dok je beli ovdje pod lupom šta dalje i kako dalje. Još jedna od potencijalnih ideja crne pozicije jeste kralj h8, top g8 i da crni pokuša da ugrozi belog po g liniji. Ding, bez obzira na sve, igra skakač h5 pokušavajući prvi da ostvari neku interakciju između skakača i dame protiv crnog kralja, na šta nepomnjačni ne reaguju igrajući samo kralj h8 i faktički govoreći da beli može da ga napadne, ali da to nije ni bitno. Skakač f6 potez sada nema nekog smisla jer je kralj na h8. Ono što je sledilo jeste čudan potez, to je veoma neobičan potez i neočekivan na kraljevoj strani. Ono što sam ja očekivao jeste možda top c1 sa idejom sa c4 i pokušavajući da nekako otvori c liniju, beli igrajući okolo c linije, duplirajući topove. Međutim, Ding se odlučuje za jedan nesvakidašnji potez, a to je potez g4. Suština ovog poteza jeste da kad god crni pojede na g4, beli može da pojede pešakom i da lovac postane otvoren. I sada bi se otvorile potencijalne šanse za dama f6 i dama g7. Zapravo ovdje već beli može da da mat nakon dama f6 i dama g7, mat u dva poteza. Ali cijela poenta poteza g4 jeste napad na f5 pešaka i potencijalno slabljenje crnog kraljevog krila. U partiji je odigrano top g8, fg4, u stvari nakon top g8 beli vuče potez kralj h1, top g8 maskira belog kralja i sada također pešak ne može nigdje da se pomeri, zbog toga se i beli odlučuje na kralj h1, nakon čega je usledilo logično skakač g6. Ovo je interesantna pozicija zbog toga što sada crni preti skakač h4. Na primjer, ukoliko bi beli pojeo na f5, nakon skakač h4 i e5, crni može da odigra na primjer dama d7 i neko f4, nakon toga pokušavajući da ostvari napad na h3, također sa idejom skakač g2 dvojnim udarom na topa i na damu crni može da ostvari veliki potencijal u poziciji. Ovo bi bilo previše rizično za belog, zbog toga nepomnjačni igra potez lovac c2, što po meni nije bio skroz jasan potez. Verovatno ideja poteza da se dama dovede na d3, jer u suprotnom dama kada bi bila oterana s f3 ne bi imala konkretno neko korisno polje, s tim što je Ding u ovoj situaciji imao malo bolji nastavak sa neobičnim nastavkom za obe strane, top g1 i nakon skakač h4, dama e2, vraćaš i damu na normalno mjesto, crni treba da igra f4. I nakon f4 čini se kao da je crni odigrao pogrešan potez jer radi dve loše stvari, na prvi pogled loše stvari, to jest prvo zatvara dijagonalu svog lovca, a drugo lovac na d3 postaje otvoren i ovo daje sve izglede belom da stoji bolje. Međutim, poenta ideja poteza f4 i f3 i veliki prostor koji bi crni zadobio. Nakon toga najbolje bi bilo skakač f6 i nakon f3 dama e3, top g7 ne bi bilo dobro zbog poteza dama h6 i dvojnog udara na h7 i h4. I u ovom momentu crni bi vjerovatno bio dosta slabiji, dok umjesto top g7 lovac f4 bi bio veoma dobar potez, forsirajući belu damu da se skloni i nakon toga top g7 crne figure izgledaju jako influentno i beli nema nekih nastavaka koji su ovdje generalno dobri za njega. Umesto svega toga u partiji je ipak sledilo lova C2, ideja je bila dama D3 i sada Nepomnjačnik počinje polako da preuzima inicijativu igrajući skakač H4. Sledilo je dama E3, ideja je dama H6 i sada top G6 sprečavajući moguć nastavak dama H6 i sada top G1. Konačno beli stavlja topa na otvorenu liniju, to jest na veoma vrlo verovatno skoro će biti otvorena linija, sad je trenutno poluotvorena. F4. Ostavljajući topa, crni napada damu, dama dolazi na D3 i sada je sledilo dama E7. Ono što je ovdje bitno jeste da se shvati ideja poteza dama E7. Ideja poteza dama E7 je potencijalno dama G5 i top H6 i napad po kraljevom krilu. To je verovatno cijela ideja poteza dama E7. Prosto poenta je da se crna dama što više uključi u napad okolo belih figura. Partija je sledilo top sa A na E1, stavljanje topa na veoma otvorenu liniju, na više nego poluotvorenu i sada crni igra dama G5. Ovo je interesantan moment u partiji gdje se Ding odlučuje za ipak ideju sa C4 i sada crni uzima, dama C3, B5. Ukoliko bi beli odigrao D5, to ne bi imalo nekog pozitivnog efekta jer nakon E5 crni bi prosto imao veliku aktivnost sa pješacima i bel bi bio u žešćim problemima iz ove situacije. Zbog toga u partiji Ding pokušava sa A4, svestan je vjerovatno bio da ovdje i pored toga što je crni napravio dobru poziciju, beli ne može ništa posebno da uradi, na primjer uzimanje na G6 ne bi bilo najbolje zbog HG6 i skakač na H5 bi visio, to jest ne bi imalo polje slobodno za njega i bel bi bio u problemima. Zbog toga Ding pokušava na drugoj strani da se ostvari igrajući A4. Sada je sledilo B4, dama C4 i sada top sa A na G8. Ovo je bitan moment u partiji, jer je ovo prvi ozbiljniji propust crnog. Ne belog, beli je već imao par propusta koje su dovele do maltene izgubljene pozicije, ali Nepomnjačnik propušta ovdje bitnu šansu. Potezom skakač F3. Postoji kombinacija koja na prvi pogled izgleda loše za crnog, ali poslije duže kalkulacije zapravo daje crnom jasno bolju ili dobijenu poziciju. Nakon skakač F3, ako bi usledilo dama C6, imamo skakač E1, dama A8, top G8 i nakon dama E4, poenta je da beli odbrani svog lovca, crni ipak uzima i nakon dama C2, dama H4. Ideja je da crni aktivira svoju damu i da ostavi skakača na H5 totalno zarobljenog da nema kuda da se kreće. Nakon dama H4 nakon dama H4 moglo bi da sledi ili kralj G2 ili kralj D3. Nakon kralj G2 crni ima potez koji je odličan, to je dama H5 i uzimanje čiste figure, dok bi nakon dama D3 sledilo fenomenalno F5 i cijela poenta F5 je da se uzdrma bela pešačka struktura sa sve konjem na H5. I nakon što bi beli odigrao dama F3 imali bismo fantastičnu kombinaciju, nakon pešak uzima na G4, top na G4, top G4, dama G4, dama G4, HG4. Izgleda kao da je crna bela pozicija totalno normalna, skakač je doći na F6, premotati se na E4 i trebalo bi da postigne dobre šanse za remiju u završnici. Međutim, crni ima fenomenalan motiv, igrajući B3, ideja je zapravo žrtva lovca na A3. Sada, nakon skakač F6, lovac A3, pešak uzim na A3, dobili bismo B2 i nakon toga promocija dame. Beli bi morao da preda partiju. Zbog svega toga, Nepomnjačnik ipak nije video ovu kombinaciju koja je realno bila preteška, čak i za ovaj svetski nivo. On se ipak odlučuje za potez top sa A na G8 i sada ostavlja topa i beli i jeste trebala da igra Laos G6, to je bila mogućnost, ali nakon HG6 konj bi ponovo bio, skakač bi ponovo bio zarobljen i ne bismo dobili dobru situaciju za bijelog. On se odlučuje na dama C6 napadajući lovca. Sada crni treba da odigra prosto skakač F5, nije prosto, ali je relativno jednostavno za koncept napada skakač F5 sa sljedećim dama H4 gdje crni polako ali sigurno preuzima poziciju. Nepomnjačni pravi sitnu grešku igrajući lovac B8, nepreciznost. I sada imamo dama B7, top H6, lovac E4, top F8. Pozicija je nastavljena normalnim tokom. Dama B4, dama D8 i sada dama C3, skakač G6. Prednja za belog je ovdje bila D5 i nakon kralj G8, dama G7 mat. Crni igra skakač G6 i sada bel igra lovac G2. Na D5 bi naravno crni odigrao E5 i beli nema prevelike šanse u ovoj poziciji da igra na direktnu pobedu, ali nakon lovac G2 napomnjačni igra dama H4, potencijalno pokušavajući ponovo da vrati svoju damu u igru i među napade sa figurama. I sada imamo potez top E2, veoma pasivan i odbranbeni potez od strane Dinga braneći ovog pešaka na F2, jer u šahu je svaki pešak bitan, čak i onaj koji nije bitan može u dalekoj budućnosti da se pokaže kao bitan. I sada, dragi gledaoci, ovo je bio najteži moment verovatno za nepomnjačnija čak od prošle godine na svjetskom prvenstvu. On sada igra potez F5, jedan od najgorih previda u istoriji svjetskih prvenstava. F5 je potez koji je apsolutno kriminalan i apsolutno gubi partiju odmah, jer je nepomnjačni iz pozicije koja je čak nije bila ni u vrednosti celog pešaka bolja za belog, došao u čak u minus 12 za sebe i beli je totalno obijen. Nakon ovoga usledilo je top E6. Poenta cele situacije jeste da beli ne može da spreči D5 i dama G7 na tako očigledan način kao što se na početku činilo. I sada nepomnjačni nakon 17 minuta razmišljanja odlučuje se na top H5, usledilo je GH5, dama H5, D5 šah i nakon kralj G8, D6 crni je predao. Dakle, mogli ste da prisustujete nevjerovatnom raspletu, to jest nevjerovatnom preokretu u ovoj partiji. Crni je napravio nevjerovatan previd igrajući F5 i sada je rezultat ponovo nerešen 6-6. Ponovo imamo veoma zanimljiv meč. Ovo je bila 12. partija na svjetskom šampionatu, ostale su još dve partije. Biće jako interesantno vidjeti kakav ćemo rasplet dobiti vjerovatno u narednoj partiji, jer je Ding sada crni, nepomnjačni je beli. Da li može nepomnjačni peti put nakon što je izgubio partiju peti put za redom da se vrati, da ponovo vodi i da dobije ovaj meč, ili će Ding nevjerovatnim povratkom uspjeti da prvi put osvoji titulu svjetskog šampionata i tako osvetli svoj obraz na ovom prvenstvu. Svakako obojica su osvetili svoj obraz igrajući fer i pošteno i jedan vrlo zanimljiv šah koji do sada nismo mogli da pratimo na ovakvom nivou u smislu zanimljivih poteza. Naravno da nisu savršeni jedan i drugi, ali bit će zanimljivo vidjeti konačan rasplet. To bi bilo to što se tiče za ovog videa. Mi se vidimo u sljedećem. Pozdrav!